Ej, ej, imam super vijesti u vezi Saše. Sjećaš se da sam ti pričala o onoj novoj terapiji koju provode u Americi? Ona koja uspješno rješava probleme s motorikom. Aha, reci. Upravo sam dobila potvrdu da su odobrili Sašino liječenje. Mislim, lijek je još u eksperimentalnoj fazi, ali daje izvrsne rezultate i evo, stvarno se nadam da će Saši pomoći uzeti. Hvala. Ništa. Mogu misliti koliko sam im bila dosadna, znaš kako sam bila uporna. Slala sam im mailove svaki dan, ali evo, očito se isplatilo. Jelena, ha? Moram te nešto pitat. Reci. Ti još uvijek nešto osjećaš prema Saši.